Znate li vi, draga djeco, šta je to cvijet? Biljka. Ha, nije mi to baš neki odgovor, da se pravo kažem. Ali na dobrom je putu. Trava. U velikoj središnjoj dolini Kalifornije samo su dva godišnja doba. Proljeće i ljeto. Proljeće počinje prvom kišom koja obično pada u studenom. Za nekoliko je mjeseci predivna vegetacija u punom cvatu, a do kraja je svibnja mrtva, suha i hrskava, kao da je svaka biljka pečena u pečnici. John Muir. U školi bismo rekli, visibabe su vjesnici proljeća. Tako i jest. Visibabe su hrabri vjesnici i simboli proljeća i pojave se probijajući snijeg i hvatajući zrak i svjetlost nad njim. Osim što su hrabre, visibabe su i elegantne, a i neobične biljke. Za razliku od drugog cvijeća koje se uglavnom otvara prema nebu, visibabe se otvaraju prema zemlji. U engleskom govornom području visibabe se zovu snowdrops, kapljice snijega. Nijemci ih nazivaju Schneeglöckchen, snježni zvončići, a Česi Sneženka. Naše ime očito među najčudnijim imenima za tu biljku. Ajde da čujemo, znate koji je cvijet po imenu? Ruža, bravo. Ali to bi se svako prvi sjetio. Znate koji je još drugi? Visibaba, bravo. Maslačak. Maslačak, koje je boje cvijet maslačka? Žute, iako maslačak koji doživljamo kao bijelu u glavu, to je zapravo već sjeme maslačka. To je kad je cvijet sažrio, nastalo sjeme i onda se ono prenosi dalje i tako se maslačak rasađuje. Ali cvijet maslačka je žute boje. Ajmo dalje, koji još znate? Orhideja. Bravo, orhideja. Ali to baš nije ovaj cvijet koji svako malo vidiš oko sebe. Šafran. To je šafran. Kad se pojavi? Djetelno. Kad se pojavi šafran, da čujem? Suncokret. U koje doba godine se šafran pojavi? Proljeće. Tako je. Jedan od prvih cvjetova koji se nakon zime pojavio, tako? Nijemci cikoriju ili konjogriz, cikorium intibus, zovu Wegwarte. I uistinu cikorija čeka pored puta i tamo ju je najlakše naći, na mjestima gdje se asfalt spaja sa skromnim tlom. Ponekad stotinama metara ocrtava put s obje strane. To je plavi cvijet koji ponekad malo vuče na ljubičasto, a kad je izmoren suncem, postaje skoro siv, posve ispijen, pa i gotovo eterično i prozirno bezbojan. Cikorje smo našli u lučici, pored jedva asfaltiranog putića kojim se koriste uglavnom ribari čak i u ovo turističko doba godine. Kad smo ujutro prolazili kraj njih, na 20 stabljika bilo je 100 plavih posve otvorenih cvjetova, a kad smo se predvečer vraćali, nije bilo ni jednog. Na mjestima plavih cvjetova ostale su smeđe, zgužvane grudice sasušenih latica. Thank you.
Neprestano smo suočeni s beskrajnom raskoši i plodnosti prirode, neiscrpnim obiljem koje se čini kao golemo razbacivanje. Pa ipak, kad razmotrimo bilo koje njeno djelovanje, saznajemo da nijedan dijelić njezina materijala nije izgubljen ili uzalud potrošen. On vječno teče od upotrebe do upotrebe, od ljepote do još veće ljepote i uskoro prestajemo žaliti zbog propasti i smrti, nego se radije veselimo u neprolaznom i nepotrošivom bogatstvu svemira, te vjerno iščekujemo ponovno pojavljivanje svega što se topi, blijedi i oko nas umire, uvjereni da će njegova sljedeća pojava biti bolja i još ljepša od prethodne. John Muir. Ajmo dalje. Šta smo rekli, šta je to cvijet? Dio biljke. Dio biljke, sad smo već na boljem putu, bravo. Čemu služi taj dio biljke? Da pohranjiva kosmet. Da ubija sunce. Odlično, odlična priča, ali da ti pravo kažem, sunce ti uglavnom upijaju listove. Biljka ima list. Ima, ali ja sam pitao šta je cvijet, a ne šta je biljka. Cvijet radi pelud. Cvijet radi pelud, bravo. Daje kisik. Daje kisik. To se uglavnom u listu događa, ali i ti si u pravu. Ajmo dalje. Izgleda lijepo. Izgleda lijepo. Jel zbog tebe cvijet izgleda lijepo? Jel se tebi dodvorava ili nekom drugom? A? Da čujem. Cvijet se dodvorava zapravo pčelama. I on... One radi med. Ta, one radi med. Ali on izgleda lijepo, ne bi li privukao pčelu na sebe, je li tako? Uresnica, Cosmos bipinnatus, je popularna ukrasna biljka, a privlači leptire i kukce koji oprašuju i okolno bilje. Cvijet uresnice ima 8 latica. Listovi su joj izrazito izduženi. Uresnicu sam pokušavao naslikati 2 puta u kratkom razmaku. Prvi sam se put potpuno zbunio jer nikako nisam uspijevao pogoditi pod crtež olovkom. Proporcije su mi stalno bježale, oblici su bili pogrešni. Brisao sam valjda 100 puta čudeći se vlastitoj nesposobnosti, dok nisam konačno shvatio da se cvijet miče. I to ne malo, kako sam naviknuo, nego se pomakne oko 10 centimetara u možda pola sata, sat. To je sasvim dovoljno da potpuno promijeni perspektivu, oblike i sjene. Izgleda da je razlog takvoj izrazitoj pokretljivosti biljke njena izrazito gracilna, današnja stabljika, koja očito omogućuje brze prilagodbe okolini i svjetlosti. Uresnice su se raznijele posvuda u vrtu moje mame, ali izgledaju krhko, pa ih skoro ni ne opažam kao fizičku prisutnost. Drhtavo su eterične. To su vrtne balerine i plešu do prvog mraza. Još malo. Onda kad dođe ovaj topli dio godine, sunce pada sve okomitije na površinu zemlje, počne se atmosfera zagrijavati i cvjetovi osjete, krenu se otvarati i cijeli taj proces cvatnje i bujanja planeta započne negdje tamo već. Zapravo, moglo bi se reći u veljači,
Jel znate šta prvo vidimo? Znate li ovo? To je ali... Na boru. Kako? Jeska. Šta nastaje iz jeske? Šta nastaje iz jeske? Lješnjak nastaje iz jeske, jel tako? Znači, ove resice što vidite su zapravo muški cvjetovi lijeske pune peludi. Ako po njima čačkate, ostaće vam žuto na prstima i taj žuti prah je zapravo pelud koji se prenosi s jednog cvijeta na drugog i bez tog procesa ne bi iz cvijeta nastao plod. Čahura maka u kojoj čuva svoje sjemenke je pravo malo arhitektonsko čudo. Kad sljedeći put čujete učene fizičare kako tupe da upravo njihova fizika sve objašnjava i da se sve u svemiru može objasniti nekakvim bozonom, onda ih priupitajte otkud u tom svemiru struktura kojom suhi plod maka rasipa svoje sjeme, te kako je mak otkrio stupiće, kroviće, prozorčiće i grede za svoju čahuru uz pomoć bozona. Kako pčele uopće cvijet privuče? Tako je. Bravo, odlično si to rekla. Zato jer neke više vole plavu, jel, neke više vole crvenu, neke žutu. I cvijet proizvodi različite kemikalije, ne bi li se zapravo dodvorio pčelama da ih privuče. Ladolež smatraju korovom. To je biljka penjačica prekrasnih cvjetova. Njene cvjetove u obliku trube nazivamo simpetalnim, što znači da joj latice nisu odvojene, nego su slijepljene u kontinuiranu plahtu biljnog tkiva. Slikao sam cvjetove koji su bili toliko intenzivno ljubičasto plavi i ljubičasto crveni, da su izgledali skoro kao da ne pripadaju prirodi. Da ih naslikam, koristio sam najkičastije boje iz palete za osnovnoškolce. Svakog jutra, ustajući iz smrti sna, sretne biljke i sva naša bratska životinska stvorenja, velika i mala, pa čak i kamenje, čine se kao da viču: probudi se, probudi, raduj se, raduj, dođi i voli nas i pridruži se našoj pjesmi. John Muir. Vi nemate baš puno godina, pa nemate ni pojma da se to događa, zato je baš i niste vidjeli puno ljeta, jesen i zima, ali stari ljudi koji su duže od vas živi, oni su vidjeli puno više sezona. I oni znaju da ove sad, ljeta, jesen i zime, nisu ista ona prije. Dolazi do promjene... Globalno otopljenje. E, bravo, vidiš. Ili, kažu, još klimatskih promjena, jel? Kako je lijepo vrijeme, kako nježno pušu vjetrovi. Te se mirne zračne struje jedva i mogu nazvati vjetrovima. Čine se samim dahom prirode koji šapće mir svakom živom biću. Dolje, u udolini gdje smo se utaborili, nema ljuljanja krošanja. Većinu vremena ni jedan se list ne pomakne. Ne sjećam se da sam vidio i jedan ljiljan kako se njiše na stabljici, iako su toliko visoki da bi ih i najmanji povjetarac zaljuljao. Kakva veličanstvena zvona imaju ovi ljiljani.
Neka od njih dovoljno su velika za dječje kape. Ljepši i bolje održavani vrtovi ne mogu se ni zamisliti. John Muir. Ružičasti slak, Convolvulus cantabrica, je cvijet koji čovjeka razveseli. Recimo, kad se spuštaš prema svojoj stijeni i kad iz šumarka treba skrenuti prema obali, baš kad se kržljavo drveće razrijedi i ukaže se čistina, prekrivena suhom i kao zlato žutom travom. A među travom sjaje se stožasti cvjetići slaka, od skoro snježno-bijelih pa prema lagano ružičastim. Boja im može biti i tamnije ružičasta, skoro ljubičasta, ali to, čini mi se, ovisi i o tome koliko su izloženi suncu. Ja sam čovjek što doručkuje, gledajući cvjetove slaka. Bašo. Nego, znate li vi one zelene bube što dođu na cvjetove? One što zuje kad lete one. Kako? Ne bumbari, nego ono zeleno što sjaji ko neki dragi kamen. Koji? Ja sam čuo da ovdje te kupce zovu gundevaj. Gundevaj, jel znate? Zlatna mara se zove ta buba. Gundije. Na Korčuli kažu, znate kako kažu na Korčuli? Prndej. Zašto bi mogli reći to prndej? Koliko samo usta priroda mora napuniti, koliko susjeda imamo i kako malo o njima znamo i kako nam se rijetko putevi susretnu. A pomislite samo o beskonačnom broju naših još manjih smrtnih drugova, nevidljivo malih, u usporedbi s kojima su najmanji mravi kao mastodonti. John Muir. Plućnjak je lako prepoznati po boji cvjetova, koji su plavi ili crveni, a na istoj stabljici se redovito može naći i plavih i crvenih cvjetova. Drugi način da ga prepoznate je karakteristična točkastost listova, no ona se ne pojavljuje uvijek. Biljka je visoka 20 do 30 cm, a otvoreni cvjetovi imaju promjer od oko 1 cm. Meni je na plućnjaku bilo posebno zanimljivo to što su mu cvjetovi različitih boja. Nekome tko priču o promjenljivim bojama cvjetova zna, to nije zanimljivo jer već sve o tome zna. S druge strane, nekome tko nema nimalo znanja o cvijeću, o genima i molekulama koje daju boju, o varijacijama i hibridima, to također neće uopće biti zanimljivo, jer nema preduvjeta da u različitoj boji cvjetova na istoj stabljici vidi nešto potencijalno neobično, pa samim tim i zanimljivo. Taj koji ništa o tome ne zna, čak možda različite boje cvjetova neće ni opaziti. Ne želim nikako podcjenjivati posve neuki i dječji doživljaj ljepote. Onima koji ništa ne znaju, svijet se i dalje može učiniti lijepim, ali neće moći postavljati pitanja koja bi ih odvela malo dublje u razumijevanje te ljepote. Neću suditi ni o tome je li to važno za puninu doživljaja ljepote, ali ta vrsta igre ponekad može biti vrlo korisna za ljudsku dobrobit. Potrebno je, dakle, nekakvo predznanje da se o svijetu ponešto zapitamo,
a na svakom stupnju tog znanja čude nas i oduševljavaju različite stvari u istim stvarima. To je i dobro, jer čovjeku koji uči, svijet u principu nikad ne može dosaditi. I najobičniji cvijet sadrži u sebi svu priču o cijelom svemiru, a i dobar komad ljepote samo treba dobro gledati. Najviše kako su se pčele i cvjetovi vezali jedni za drugi, onda su one uskladile svoje ritmove. Recimo, kava. Kava cvate samo 3 dana. Kava, znate šta je kava? Da. To je šta smo rekli, kava je šta? Sjeme. Ali do njega ne jedemo, nego ga vidimo, pa dobivamo, jel? Ali, da. Ona cvate samo 3 dana. I ako u ta 3 dana se ne dogodi oplodnja kave, odnosno ako u ta 3 dana ne bude oprašivača, neće biti ploda, odnosno sjemena kave. I ako se po klimatskih promjena promijeni padalina, promijeni temperatura, promijeni ciklusi prirodni na kojima je taj život se razvio, može se dogoditi da se cvijet i oprašivač promaši. I u tom slučaju će urod kave šta? Neće ga biti, jel tako? I to je ono što se prema nekim prognozama zapravo predviđa upravo za ove naše regije. Odnosno vaše. Kada pokušamo odabrati bilo što po sebi, nalazimo da je povezano sa svime ostalim u svemiru. Čovjek osjeća da srce, poput našeg, mora kucati u svakom kristalu i stanici i želimo zastati kako bismo razgovarali s biljkama i životinjama kao planinarski drugovi. John Muir. Ima li ljepšeg zanimanja od slikara cvijeća? Ne služi ničemu. I ne škodi nikome. Ne služi ničemu. Ponekad i fotografiram cvijeće. Vrijeme nam otimaju, a fotografija košta tek koju sekundu. 20. lipnja je vrhunac godine i nikad ga ne uspijem proslaviti kako je dostojno. Uzvišeno. Sve se kotrlja nizbrdo i još jedna godina odlazi. Život sve to povezuje, još neko vrijeme. Žudeći za svjetlošću, lahorom, svježinom i životom koji sve to povezuje, treba pobjeći, i to mnogo puta, svaki dan iz početka. 30. lipnja bili smo na Loviću Prekriškom, kraj mobilnog hotela za pčele. Sjećam se da smo poslije sjeli u hlad kraj nekadašnje škole. Slikao sam graničicu koju zovu i dnevni ljiljan. A onda smo hodali po školskom igralištu zaraslom u duboku travu. Nitko tu nije igrao nogomet godinama. Znači, te stvari koje se događaju ulaze sad u jedan taj životni ciklus pčela i biljaka o kojima i mi izravno ovisimo. Jer jedemo toliko strašno puno zapravo biljnih proizvoda. Ne samo to, nego i meso koje jedemo ne bi postojalo bez oprašivača. Djetelina kojom se hrane krave ne bi postojala bez oprašivača koji od te djeteline napravi zapravo sjeme i samo onaj materijal koji onda krave jedu, a mi koristimo ili mlijeko, sir, meso i tako dalje. Znači, o tom ciklusu biljaka i pčela mi izravno ovisimo, on će možda biti zapravo vrlo vjerojatno poremećen klimatskim promjenama i to bi moglo biti vrlo, vrlo opasno i za nas. Tako ekstravagantna je priroda sa svojim biranim blagom, kad troši ljepotu biljaka kao što troši sunčevu svjetlost.
izlijevajući je u zemlju i more, vrt i pustinju. I tako ljepota Ljiljana pada na anđele i ljude, medvjede i vjeverice, vukove i ovce, ptice i pčele. Ali, koliko sam vidio, samo čovjek i životinje koje je pripitomio uništavaju ove vrtove. John Muir. Roza kanina ili pasja divlja ruža lijepi je grm jednorednog cvata čiji su plodovi šipci, ljepljive i slatke unutrašnjosti i mnoštva sitnih dlakavih koštica. Cvjetovi su divlje ruže uglavnom bijeli ili lagano ružičasti. Divlja se ruža koristi kao snažna i otporna podloga za kalemljenje, odnosno cijepljenje kultiviranih raskošnih ruža. Ponekad se na istom grmu mogu vidjeti cvjetovi kultivirane višeredne ruže, a i skromniji cvjetovi pasje ruže na koju je ova kultivirana nakalemljena. Pa što, nemate vi likovnu školu? No, kao i dvojice ili... Kako? Oprosti, ne znam. Kaj imate, ali tabletom upadali, na njemu ili... A, ne, ne, ne. Ovo ti je onaj starinski način sa kistom, akvarelom, vodenim bojama. Ja fino uzmem, umočim u vodu, pa radim. Jeste radi akvarelom neko? Ne. Vodene boje, vodene boje. Da. E, tako je što da. Da, možemo nisam. A nemate sad to? Ne. Samo nadrenik naša, odlikonog je i samo ovdje da ću zvuk. Samo olovkom. Pa dobro, obično crtanje i kreće od olovke. Znači, kad se radi akvarel, obično se napravi crtež u olovci, a onda se preko njega ide sa bojom. Da li je? Ima ih u mnogo varijanti, s jednim redom latica i s mnogo redova latica. 1934. godine Marshall Howe iz Njujorškog botaničkog vrta pobrojao je i imenovao više od 14.000 kultivara dalije. Prvi put su u vrtove Španjolske došle iz Meksika 1791. godine. Skoro sigurno su ih uzgajali Asteci, možda u kraljevskim vrtovima u Itzapalpi ili Huakstepeku, a neki smatraju da su stabljike koristili i u medicinske svrhe, možda i za urinarne poteškoće. Uzgajao ih je i Goethe, a slikao Monet, koji je obožavao svoj vrt i cvijeće. Njemu su, do duše, bili dragi i lopoči. E, znate još koju kakvu bubu koja je oprašivač? E, bravo, svaka čast! Ljudi podcjenjuju muhe, ko je rekao muha? Bravo! Ovce jedu taj otrovni bršljan, čini se bez štetnih posljedica, a i konje donekle, iako ga ne vole, a za ljude je bezopasan. Kao i većina drugih stvari koje na izgled nisu korisne čovjeku, nema mnogo poklonika, a slijepo pitanje zašto je stvoren uvijek se iznova poteže, a da nitko i ne pomisli da je prije svega možda stvoren zbog sebe. John Muir. Sjećam se svake ruže koju sam naslikao. Sjećam se stajanja pred grmom, hlada nadstrešnice i zvuka sudaranja tankih metalnih cilindara koje nosi vjetrić. Sjećam se pčela i osa, svjetlosti koja se skriva i pojavljuje, sjena latica koje bježe kako dan
odmiče, žutih pupoljaka koji se otvaraju tako brzo da sam ih morao napustiti, mirisa nagažene kadulje, mačke Marte koja mi se vrti oko nogu, a onda razočarano legne pred mene, nadajući se da ću je ipak malo počeškati. Ostala je tako puni sat sa mnom, a ja sam ipak počeškao 2-3 puta, u pauzama dok se akvarelni nanos sušio. Tekst i glazbu napisao je Antonio Šiber. Epizoda sadrži dijelove predavanja Antonija Šibera, održanog u osnovnoj školi Ivan Lovrić u Sinju, 9. studenog 2023. godine. Pročitani su odlomci iz knjige Moje prvo ljeto u Sieri, Johna Muira, koje je s engleskog izvornika preveo Antonio Šiber.